Ja sam Marko Sjekavica, izgrada sam, živim zadnjih godina, u stvari zadnjih malo više godina od početka studija na relaciji Zagreb-Dubrovnik. Bavim se kaznenim pravom, bavim se baštinom, bavim se turističkim vođenjem. Evo, nalazimo se ođe u kući mojih none i nona u Ljetnikovcu Gundulić u Gružu. Drago mi je da ste došli i da ćemo moći popričati o nekim dubrovačkim temama. Mislim, naravno da je u preko 500 godina došlo do velikih promjena, da Gruž više nije ono što je onda bio i da to doba ladanja iz 16. 17. stoljeća ne možemo se u onom svom obliku koje je onda postojalo i kad je Gruž bio jedan, da tako kažemo, divlji djevičanski zaljev gdje su postali ljetnikovci, gdje je postao uh, jedan savršeni sklad arhitekture uh, i prirode ali su se pojedini segmenti toga zadržali do danas kao kroz ove djetnikovce koji su sačuvani i oni su danas uklopljeni u nekom urbanom etkiju i naravno da trebamo biti svjesni da, da ti djetnikovci danas se inzistiraju u tom urbanom okruženju i da trebaju naći načina kako da, da tu prežive. Međutim, uh, ne postoji, postoji taj jedan uh, odnos čovjeka i prirode i e, čovjeka prema drugim ljudima koji onda postoji, koji uopće doveo do izgradnje tih ljetnikovaca i mislim da im zato kroz nekih hajmo reći 50 godina prijeti, prijeti propast. Propast ne možda u smislu njihovog potpunog fizičkog uništenja, ali u smislu njihovoga svođenja na neki minimum bez ikakvoga znači, hortikulturnoga dodatka koji su imali oni prije. Isto tako privođenje nekim svrhama koji ili neće biti otvorene za javnost ili neće biti u skladu sa nekom njihovom baštinskom, baštinskom vrijednošću. Mislim da previše neka brž, brza želja za, za profitom i uh, za nekim tehničkim napretkom i za zgrtanjem što većih količina novca u što kraćem vremenu vode E, zapravo cijelo društvo u nekom pogrešnom smjeru, e, izgradnja parkinga, izgradnja trgovačkih centara. Naravno da to sve jednom gradu treba, ali se to ne radi u takvim povijesnim, u takvim baštinskim e, cijelinama kao što su Ljetnikovice, već se to gradi u zonama e, koje su izvan samog povijesnog centra grada. Prema tome, Uh, mislim da su krive i te političke elite koje donose odluke, koji su u poziciji da donose odluke, isto tako uh, prejaki utjecaj kapitala koji zapravo može i mimo zakona, mimo propisa puno toga napraviti i ugroziti ono što, što nas čini, što nas čini posebnima i što čini život drugčijim i, i vrijednim. mislim da e, cijeli taj e, društveno, političko, ekonomski sustav upravo podržava tu pasivnost. I upravo od ljudi radi pasivne pijune i istina, ljudi su. Mi smo ti koji smo te političke elite doveli na vlast. Svojom pasivnošću na izlaskom na izbore ili svojim nasjedanjem na razno razne e, propagande koje se serviraju kroz medije. E, tako da je mali broj nažalost, mali broj onih ljudi koji, koji promišljaju, koji zapravo žele uzeti stvar u svoje ruke, a političari, velika većina njih su isto tako, nažalost, oni koji e, dolaskom na tu poziciju koja bi trebala biti javni servis, koja bi trebala biti servis e, u funkciji građana, e, postaju zapravo sileđije koji ne poštuju zakone, koji ne poštuju propise i koji misle da oni mogu e, upravljati tom zajednicom koja ih je izabrala na način na koji se njima sviđa. Mimo bilo kakvih i povijesnih, društvenih vrijednosti, mimo čak i pozitivno pravnih nekih propisa koji su, koji su nas nazi. Što isto tako vidimo u brojnim primjerima. A kako da se mi suprotstavimo našim sileđijama ne čekajući da prođu četiri godine? Pa postoje, postoje ipak neke građanske inicijative, postoje e, ljudi koji su spremni Uh, ne bih rekao žrtvovati jer oni to ne doživljavaju kao žrtvu, nego posvetiti svoje vrijeme da naprave nešto za, za, za društveno dobro. Sjećamo se kad su htjeli sjeći plata na pilama, koliko su se ljudi angažirali oko toga i platan je još uvijek tamo. Isto tako su se ljudi angažirali kad je uh, trebao doći parking u vrt ovoga Ljetnikovca, kad se tu trebao graditi isto tako trgovački centar. Uh, to su sve male pojedinačne akcije ali nekad su ipak dovoljno jake da, da, da zaustave neke agresivne promjene i neke stvari koje ne bi trebale ići isto tako ko golfa na srđu e, pokazalo se da, da iako nekad na institucionalnoj razini neke stvari ne prođu opet mogu napraviti dovoljno značajan i dovoljno jak pomak da, e, da, da se osjeti razlika i da se možda zaustave neki procesi koji nisu dobri, koji nisu bili u skladu sa, sa zakonima, koji su imali neke druge pozadinske interese e, i za one priče koja je servirana javnosti. Tako da mislim da, mislim u svakom slučaju nisam, nisam defetist, optimist sam i mislim da se može napraviti, ali je poražavajuće je to u kojoj sredini živimo i e, koliko zapravo teško pojedinac može, može nešto promijeniti. Nemam osjećaj da sam nikad stalno pošao iz grada, nisam nikad pošao iz grada kao da sam pošao, da sam pošao da se ne vratim i čak kad sam živio na vani, kad sam živio u Nizozemskoj, to nikad nije bilo odlazak za stalno, to je odlazak sa stalnim povracima ovdje, naravno da nije ista stvar živjeti u Zagrebu, dio godine, pa onda dolaziti tu i tamo u grad, kao biti stalno ođe i dijeliti sve te probleme za svakodnevicu. Mislim i dobre stvari života u Dubrovnih njih isto tako jako puno ima, ali u, nekom, u nekoj svojoj perspektivi ja vidim kontinuitet života, života u gradu i e, tu sam neđe gdje sam doma, gdje pripadam, koliko god sam i u Zagrebu doma, koliko god sam doma i gdje god pođem, gdje zbog posla, zbog studija, Uh, Poživim gdje me život odnese, ali nekako ono, vidim se, vidim se tu, možda jednog dana i je u nekom većem umjeru i uh, možda i zbog ove, baš zbog ove kuće jer ta kuća je nešto što uh, treba neku stalnu pažnju, treba brigu o njoj, moj nono je umro, no ona je sama u ovoj kući I tako velika kuća zahtjeva ljude koji tu žive a mislim da imam taj sentiment za tu kuću i da nekako osjećam se dijelom tog ambijenta i da, da želim napraviti nešto da, da, da se obnovi i da, da postane nešto što je dio života ovog grada ne samo što će biti nečija privatna kuća nego kuća kao i prije što je bila koja će otvara vrata ne samo prijateljima nego i ljudima koji žele vidjeti što je postojalo u gružu u 16. stoljeću, koji su to tragovi, te lagdanske e, arhitekture tog načina života, zapravo načina ljetovanja koji onda postojao i kako se danas može to zapravo implementirati na neki moderni način života i kako ste vrijednosti iz onog doba mogu danas iskoristiti kao nešto što, što nam može biti neki dobar zalog za, za, za dobar, bolji život u budućnosti. mislim da je ta rubna pozicija da smo na kraju svijeta da je jednim dijelom odraz neke, neke šire situacije u kojoj se grad nalazi ali da je to dio i neke samo percepcije jer ja tu vidim ogromni potencijal I ne samo u onome što je neka prošla vrijednost, jer mislim da strah graditi nešto novo, da se ne može graditi budućnost samo na onome što su nam ostavili neki naši stari, što su nam ostavili uh, i u smislu baštine i u smislu te ljepote koju imamo tu u gradu na svakom koraku, nego mislim da se i danas nešto tu može napraviti, što je kvalitetno drukčije, što, što, što može biti potencijal i kad gledam ljude mlade ljude u gradu lago bih kad bi rekao da, da vidim tu neku otvorenost na nekoj široj razini vidim je u, možda u krugu ljudi u kojem se ja moja sestra naši neki prijatelji krećemo i tu vidim među mladim ljudima da se zaista i trude i da, da, da pokušavaju nešto pokrenuti da pokušavaju organizirati neki širi društveni život da, da pokušavaju i neku umjetničku scenu oživiti u gradu E, ali opet vidim s druge strane neku veliku ono, apatiju. E, Jednim dijelom je to uzrokovano i, i, i ekonomskom situacijom i činjenicom da unatoč velikom priljevu kapitala od turizma dosta ljudi teško živi jer dosta ljudi, mladih ljudi koji rade u turizmu e, jako puno rade, zapravo sve te ljetne mjesece kad grad živi, rade. Od jutra do mraka rade. I zapravo pate, pate u znoju, pate radeći od jutra do mraka i zarađuju vrlo prosječne plaća. S obzirom koliko novca dolazi od turizma, trebali bi zarađivati puno više. Međutim, problem je u, u cijelom sistemu koji je kriv. Problem je u tome što vlasnici hotela, vlasnici turističkih agencija e, ubiru ogromnu dobit, a zapravo mali ljudi koji rade, rade za jako prosječne, i tu sam dosta široke ruke kad kažem jako prosječne plaće, jer znam puno slučajeva ljudi koji rade i 20 godina u turizmu, koji su stvarno vrhunski radnici u turizmu, koji su naučili e, svoj posao i koji su naučili još u prošla vremena kako se obraća turistu, kako se radi sa turistom, a koji su i potplaćeni i koji nisu zadovoljni. I onda to njihovo nezadovoljstvo zapravo spušta cijelu jednu kvalitetu života i Dubravnik postaje samo kulisa za, za turiste koji će ovdje doći, koji će ovdje gledati neke povijesne znamenitosti, ali nema onoga, onoga života, nema one živosti koja čini svaki grad živim. Tako da i u toj jednoj ekonomskoj situaciji, vidim, vidim razloge zašto je Dubrovnik opet pri kraju jer sve to, svi te neki veliki projekti koji žele nešto napraviti od grada, marina, ne znam, neke velike investicije, to, to će većinom donijeti profit tim investitorima, donijeti će profit ljudima koji su na vlasti, koji će postotak toga spremiti u svoj špag, ali mali ljudi teško da će, da će profitirati. I opet kažem, nisam, ne, ne gledam sve crno, vidim i pozitivne stvari koje se događaju u gradu, vidim da se Dubrovnik ljeti sa svim tim ljudima koji donos, donose iz raznih krajeva svijeta neke svoje vrijednosti, da se Dubrovnik otvara i da se zapravo i način razmišljanja ljudi koji žive u gradu zbog toga mijenja i da, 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 da ima neke stvari u infrastrukturi, u uređenju grada koje su dobre, koje, mislim, ne možemo prema svemu biti kritični, ali... Mislim da, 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 da treba doći do neke bitne promjene u, u, u političkom sustavu i općenito u ekonomskom sustavu da, da bi ljudi živjeli bolje i da bi se Dubrovnik smjestio u neko mjesto u kojem bi bio svoj zapravo u kojem bi bio u centru, a ne na periferiji događanja. Da, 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 da neka promjena neće doći od ozgoj, da neće neko drugi učiniti taj iskorak i tu promjenu za nas, da promjena treba doći od ljudi. I ne mislim možda da, da je potrebna revolucija da stvari krenu u boljem smjeru, ali mislim da postoje određene grupe ljudi koji su se organizirali, koji su se angažirali i koji dobivaju sve više medijskog prostora i sve više neke društvene važnosti i koji će možda pomoći da Dubrovnik postane da Dubrovnik postane Dubrovnik, da Dubrovnik sačuva one neke svoje vrijednosti koje ga čine drugčim, neovisno o tome ko je odakle došao i Dubrovčani nisu Dubrovčani po vrsti i broju krvnih stanica, nego po tom nekom sentimentu za grad koji ga dijele, bili oni iz grada, bili oni od nekle drugog, pa su došli tu i prihvatili taj set vrijednosti. Mislim da, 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 da ima šanse da se tako nešto dogodi i mislim da se tako nešto i događa. Možda to neš, nije nešto što je toliko pompozno, što je toliko vidljivo, ali... Mislim da, da se upravo takvo nešto događa i da bez, bez takvih nekih kretanja u društvu i bez takvih ljudi mislim da, da bi cijela priča bila previše crna jer toliko je loših i tužnih priča i sudbina ljudi oko nas da e, mislim da ipak ljudi imaju nešto za što se mogu uhvatiti i da trebaju krenuti od samih sebe i da trebaju sami vidjeti što mogu napraviti za svoju baš mikro sredinu, od svog susjedstva, od svojih prijatelja pa, pa nadalje. Kim ana delçi şey işte. de da.